Nedavno je općina Staro Petrovo Selo proslavila svoj dan. Na proslavi su se mogle čuti zavidne brojke postignuća u ovoj općini. Tako se uz pomoć potpora općine broj obrta u posljednjih 5 godina povećao s 50 na njih 75. Osim već dovršenih projekata, poput rada na vodoopskrbi i cestovnoj infrastrukturi, u planu su i novi. U toku sljedeće godine, naravno, evo, tu nam je specifična godina, lokalni su izbori, jel tako? Planiramo od infrastrukturalnih projekata, što nam je najviše bitno do kraja godine, dakle, raspisati nabavu, ugovoriti rekonstrukciju društvenog doma u Tisovcu. Ja se nadam da ćemo imati do kraja godine još bliže da ćemo biti građevinskoj dozvoli, dakle, za ovaj kanalizacijski sustav koji smo naveli. Općina Staro Petrovo Selo poznata je po velikome broju udruga, dobrovoljnih društava i nogometnih klubova. Na području općine čak ih je 4, a imaju razna druga sportska udruženja. Stoga i posebnu pažnju posvećuju ulaganju u sportske objekte. Ove godine je velika obljetnica rukometnog kluba u Starom Petrovom Selu. Drago mi je da ujedno i s tom obljetnicom koja će se održati ove jeseni, da ćemo, ja se nadam, započeti sa rekonstrukcijom tribine, slačiona ovdje uz rukometno igralište. Nastavljamo ulagati dole u klubske prostore Slavije, nogometnog kluba Slavije u Starom Petrovom Selu i škole nogometa Tika Taka. No sport nije jedino područje koje općina podupire. Trude se, kako ističu, ravnomjerno ulagati u sva svoja naselja. Nastavljamo ulagati isto tako u Vrbovu sa obnovom vatrogasnog doma, cijelog onog središta u Vrbovi. U Komarnici planiramo obnavljati ove godine, do kraja godine, krovište na društvenom domu. To je dom u vlasništvu Brodsko-posavske županije. Mi kroz donacije osnovnoj školi Markovac sudjelujemo isto tako u obnavljanju tog objekta. U Štivici planiramo raditi prijelaze vatrogasnom domu, završiti kompletan okoliš oko društvenog doma. Osim plana izdvajanja financijskih sredstava za društvene i vatrogasne domove, planira se i nastavak rada na cestovnoj infrastrukturi i općine. Nastavljamo dalje ulaganje u nerazvrstane ceste, pripremamo projekt isto tako za, to je manji dom u naselju Blažević Dolu, još jednu nerazvrstanu cestu. Planiramo, dosta smo ulagali u proteklom razdoblju, što mislimo i nastaviti, dakle, u pojedine poljske puteve s kojima smo ciljano ulagali u njih, da maknemo u biti promet sa županijske ceste, da je sklonimo u južna naselja kako bi se izbjegla gužva na samim tim prometnicama i osigurao nekakav normalan, nesmetani promet. Evo. Sve to, napominje načelnik, još će više doprinijeti napretku općine Staro Petrovo Selo u cjelini, a time i učiniti još privlačnijom za život kako trenutnih mještana, tako i onih koji će se tek odlučiti doseliti u općinu.